U djetinju sam bila povučena u sebe. Kad god sam izlazila van, u biti uvijek mi je bilo, joj Bože, svi gledaju moje uši. Ako je uho izašlo van, onak je bilo na brzinu samo maknut kostu što više na uho. Osjećala sam se u biti kao da nemam samopouzdanja, kao da se cijela planeta vide samo moje uši. A u biti ja sam se osjećala svoju koži tako podrugljivo. Kao da su me svi gledali s nekim podrugljivim očima, kako se kaže. Posjeklo mi se osjećanje to da smo jednom prilikom putovali s autobusom iz škole. Bila sam možda neki treći, četvrti razred. Gdje mi je tadašnja prijateljica praktički dobacila kako izgledam kao slonica. Sa tim velikim ušima, klempavim. Tako da to mi je bilo onaj okidač. Biti, jako se loše osjećaš. Ja sam Mladenka Tolić, dolazim iz Samobora. Imam 37 godina, udana, majka jednog djeteta, sina od 10 godina. Kojeg ovoga puta pozdravljam, jer mi je rekao da ga moram pozdraviti. Zaposlena sam. Mislim da će mi se otvoriti puno više mogućnosti. Općenito dalje u životu. Mladenka, ovo su naši doktori, heroji, tvoji heroji. Mladenka je inače ima veliki problem i najveći kompleks u stvari uši. I nekako ajmo početi razgovarati od tog tvojeg glavnog problema. Pa generalno ima preko 200 tehnika operacija u samih očiju. Boks i kirurgija imaju jako puno zajedničkog. To je jedno cjeloživotno unapređivanje. Biti je to borba sa samim sobom za boljom verzijom samog sebe. Moje ime je Boris Filipović, ja sam otorinolaringolog i znanstvenik. Suspecijaliziran sam za plastičnu, estetsku i rekonstruktivnu kirurgiju lica i vrata. Nijedna tehnika nije savršena, tako da generalno više tehnika se upotrebljava. Ono što je rezija od uzada, ništa se ne vidi i generalno pokušava se formira takozvani taj heliks i antiheliks, ti dijelovi uha koji zapravo onda privuku samo uho na mjesto. Pa iskreno uvijek sam se bojala igli što se tiče tih medicinskih stvari. Znači ja i igle, ja padam u nesvijest kad vidim iglu na televiziji, a kamoli u živo, tako da je, strah me je. Strah me je operacije, strah me je poslije svog tog oporavka. Spomenula si nos, da, ne, hoćemo da, ne. Pa nos je moj problem, u biti nos je više meni taj tipični zdravstveni problem koji meni stvara problem pogotovo s disanjem po noći. Peter posebno voli raditi nose, tako da će on malo još iskomentirati sam nos. My name is Peter Lohaus. I'm super specialized in facial plastic surgery. I'm trying to create beautiful faces that look natural. Tennis is like surgery in the sense that you are trying to improve your game day by day until you become unconsciously skilled. So we'll bring it down a little bit. We'll go like this. Let's deviate it a little bit. I will take this small nevus and also for the lip. We'll bring it up a little bit more. Da, ono što smo pričali također sa njom u odnosu u cijelom balansu lica ima relativno tu kratku malu gornju usnicu, tako da za nju dugoročno jako dobar ono kirurški zahvat je zapravo podizanje samih usnica. Ono što smo dalje pričali kad već radimo makeover, želili bi joj malo recimo pomladiti i otvoriti oči. S jednom njezina pozicija obrva je jako dobra i zadovoljavajuća, tako da bi samo malu jednu blefaroplastiku gornju i donju napravili da jednostavno otvorimo te oči malo. Da osvježite malo. Pa mislim da je fizička ljepota puno bitna u životu. Mislim da puno ljudi gleda fizički, prije fizički nego u biti osobnost čovjeka kakav je. Ono što također radimo je jedna specifična, to će i Božo malo više pričati o tome, je specifična vrsta liposukcije,
koji zapravo bi htjeli riješiti njezino pitanje podbratka i ovog donjeg dijela lica. To se zove u ovom slučaju face tight, za tijelu body tight. I sa tim bi zapravo mislimo da ćemo lijepo moći podignuti ovaj donji dio lica i malo riješiti pitanje vrata. Kad se radi o tijelu ili po sukciji, da li postoji nekako pravilo kojeg se vi držite, tehnika ili nešto slično? Najbolje ići sa zahvatima koji su minimalno invazivni, ukratko da se ne reže puno, da oporavak bude brži, a da rezultat bude dobar, odnosno da se poboljša postojeće stanje. Moje ime je Božo Gorjanc i bavim se estetskom kirurgijom tijela. U usporedbi s plesom, nož kirurga mora plesati u dobrom ritmu uz eleganciju pokreta. Ako ljudi nisu disciplinirani, organizam će ići na to da vrlo brzo nadoknadi to gdje smo mu uzeli, još deponira i više. Znači možemo dobiti kontrakt. Tako je. Tako da je vrlo bitno razgovarati sa pacijentima da nakon liposukcije drže se dijete. Znači, prehrana, vježbanje, zdrav život. I onda je efekt jako dobar. Stvarno si u najboljim rukama. Ajmo ti i ja se pripremim za tvoje daljnje korake. Nosim. Idemo, ajmo. Koliko god me je strah onog nepoznatog šta će to sve biti i kako će to sve krenut, iščekujem to. Želim vidjeti to. Želim vidjeti u biti da neću biti ja, bit ću ja ista, ali da će ipak na meni biti nešto drugo.